Ja sam Jadranko Boras, veterinar u Zoološkom vrtu grada Zagreba. Trenutačno se nalazimo u oporavilištu za divlje životinje u Zoološkom vrtu. Iza nas je jedinka bjeloglavog supa koji je nađen jučer na području između Zagreba i Velike Gorice. Sletio je, ne znamo iz kojih razloga, uglavnom se to događa kada ptice budu iscrpljene. E sada na ovom području zagrebačkom baš mislim da se u povijesti nije dogodio događaj da se životinja spustila baš na ovo područje. Znaju preletavati, ali baš da se spuštaju i ne. Radi se o vjerovatno dvogodišnjoj jedinci koja je mlada, ali po periju bi se dalo zaključiti da je vjerovatno u drugoj godini, znači mlada jedinka. Ne možemo znati odakle je ona došla, da li iz južnjeg područja Bugarske Srbije ili je naša sa područja Kvarnera, jer nije označena nikakvim prstenom, tako da ne možemo znati koja je, a spol isto tako ne možemo znati jer kod njih se spol određuje DNA analizom. Za sada je u relativno dobrom stanju, malo je bio dehidriran i pothranjen, ali kao što vidite dobrog je apetita, jede normalno, prema dosadašnjim pretragama sve je u redu. Nema anemije, nema jake dehidracije, tako da nadamo se da će se životinja oporaviti, onda kasnije ćemo vidjeti što će biti s njom, da li će se vraćati u oporavilište na Cresu ili nekako drugačije. U svakom slučaju nadamo se da će životinja se oporaviti i jednog dana otići u prirodu, kao mu i pripada.